naslovu sam koristio analogiju iz informatike, hardware i software, ali funkcionira i u drugim primjerima. Automoto svijet kad nije dobar niti motor, niti limarija. Mogu dati bilo koji primjer, sve vam je jasno. Ovdje konkretno govorim o Petrovoj situaciji i o tome kako smo odlučili uzeti novi stav i pogled prema njegovom liječenju i rehabilitaciji. Pa idemo od početka. Petar ima artrogripozu, polimikrogiriju, disfagiju i još 30-ak dijagnoza. Napravili smo i detaljne videe na našem kanalu o tome, pa ću samo ukratko. Artrogripoza je onaj fizički, mehanički dio. Ukočenost zglobova, skraćene tetive, nerazvijeni slabi mišići. Polimikrogirija je onaj neurološki dio. Nabori, odnosno girevi, su gusto naborani na dijelovima mozga i zbog toga impulsi ne putuju kako bi trebali. Disfagija je nemogućnost gutanja. Petar još ima i traheostomu i ne govori. Kroz ovaj video ću generalno govoriti o ovim dijagnozama, sve ostale mi nisu toliki trn u oku. Sad, zašto vam ovo pričam kroz terminologiju limarije, motora i kompjutera? Zato što smo supruga i ja, nakon mjeseci i mjeseci obilaženja doktora, shvatili jednu istinu. Zdravstveni sustav ne funkcionira tako da gleda cijeli slučaj. Sustav gleda samo pojedinačne dijelove. Pa da opet koristim analogiju, ortoped gleda ovjez, zglobove, amortizere, neurolog provjerava čip i čita kompjuter motora, gastroenterolog i logoped gledaju dovod goriva. I svi oni u 90% slučajeva odlično rade svoj uski posao. Ali roditelji su ti koji moraju procijeniti na što trošiti svoje resurse i vrijeme. Odnosno, moraju biti jako pametni i vidjeti što bude njihovom djetetu najviše pomoglo, odnosno poboljšalo tu kvalitetu života. Mi smo u početku gledali samo fizički dio, jer je to prvo što se vidi. Ušli smo u taj svijet needucirani, u panici i naravno da prvo želiš popraviti ono što se očito vidi. U planu smo odmah imali i operacije. Bili smo uzbuđeni jer smo gledali drugu djecu s tom dijagnozom kako hodaju. I doktori u Njemačkoj su bili jako optimistični. Ali nitko se nije zamarao sa ovim drugim dijelom. Da li Petar razumije, da li on promišlja. On ne jede, diše na kanilu, onda nije mogao niti sjediti sam, a već bismo mu mi rezali koljeno, na primjer. Drago mi je da smo malo stali na loptu i odgodili te operacije, jer su to jako teške operacije. Pitanje je kako bi Petar to podnio, a onda i oporavak od njih traje mjesecima. U tom vremenskom periodu mi bi vjerojatno izgubili sav onaj napredak u mišićima i stabilnosti koji kod njega dobivamo na kapaljku. A da ne govorim o zaostacima u logopediji i u neurološkom razvoju. Kod zdravog djeteta disanje i gutanje su pozadinski procesi. Kod Petra samo održavanje disanja kroz traheostomu i činjenica da se ne može normalno riješiti sline uzima velik dio njegovog tog procesora. Pretpostavljam, ne znam, nagađam jer ne pronalazim ništa, pa se nadam da će me netko čuti da pričam neistine ili nekakve krive podatke pa će me ispraviti. Njegov mali organizam radi 1000 na sat, samo da bi odradio ono osnovno za život. I tu smo prelomili. Tu je nastao taj naš novi stav prema njegovom liječenju i rehabilitaciji. Shvatili smo da ravna noga ne znači apsolutno ništa ako on nema kontrolu trupa da bi uopće sjedio. Shvatili smo da nam je milijun puta važnije da on kroz rad s logopedom počne razumjeti svijet oko sebe, da nam može pokazati je li gladan ili ga nešto boli, nego to da ima savršeno ispravljeno koljeno. Shvatili smo da moramo prestati ganjati tuđe tablice, doktorske rokove i one milestoneove iz svijeta za tipičnu djecu. Prestali smo gledati Petra kao zbroj pokvarenih dijelova koje pod svaku cijenu moramo popraviti da bi izgledao kao i svi drugi. Ne možemo mu promijeniti matičnu ploču, ne možemo mu ugraditi novi motor iz tvornice, ali možemo biti najbolji glavni inženjeri za ovaj specifični sustav koji imamo pred sobom. Tako da, naš novi stav je čista optimizacija. Ako mu jedan senzor ne radi, tražimo zaobilazni put. Kad se igramo doma, to više nije obično bacanje kockica. Mi zapravo hakiramo njegov sustav. Provlačimo mu terapiju kroz igru tako da njegov mozak ni ne skuži da ga mi tjeramo na novi pokret.
Mislim, sad se malo pravim pametan. Taj dio smo naučili od naše logopedice Lucija, koja je majstor u tome. Maknuli smo sebi i njemu taj pritisak. Slavimo mikropomake. Kada prihvatite da ste vi i vaša supruga voditelji tima, a da su doktori samo vanjski suradnici uske struke s kojima se vi konzultirate, cijela ta slika se mijenja. Više niste žrtve sustava koje bespomoćno čekaju na šalteru. Vi ste krizni stožer. Vi ne čekate njihova rješenja, vi rješenja stvarate uz njihovu stručnost i pomoć. Tako to mora funkcionirati. To je poruka koju danas želim poslati svakom tati, mami koji su upravo dobili papire pune dijagnoza na latinskom jeziku, gledaju u svoje dijete i misle da je kraj svijeta. Nije kraj svijeta. To je samo jedan jako komplicirani manual, tehnička uputa za vaš novi životni projekt. Zato proučite mehaniku svog djeteta i radite. Proučite sebe i radite na sebi. Nije lijepo u početku i jako dugo traje taj proces prilagodbe. I ubacite si u život onu frazu: tko zna zašto je to sad dobro. Znam da ste u panici i da želite instant rješenja i operacije jer vam to daje taj osjećaj da nešto konkretno radite, ali stanite na loptu. Pogledajte cijelo dijete. Vaše dijete nije samo onaj jedan zgrčeni zglob ili loš nalaz. Vaše dijete je cijeli sustav. I nemojte žrtvovati njegov cjelokupni neurološki i komunikacijski razvoj zbog estetskih ili mehaničkih popravaka za koje njegov mali organizam još nije spreman. Govorim vi, ali mislim mi. Ovo govorim i sebi. Ali ja nisam liječnik, nisam ortoped, neurolog, logoped. Ja sam samo tata koji ovdje dijeli naše osobno obiteljsko iskustvo, našu logistiku i način na koji mi donosimo odluke za Petra. I ovo nisu medicinski savjeti. Ovo je moje razmišljanje na glas, da si malo olakšam dušu. I za kraj, samo jedna tehnička stvar za vas koji nas gledate. Analitika mi pokazuje da u zadnjih 7 mjeseci koliko imamo taj kanal, imamo preko 56.000 pregleda i 1000 sati vašeg vremena. I to nam govori da sve ovo ima smisla i daje nam gorivo za dalje. Znam da većina vas ovo sluša u autu ili dok nešto radite, ali ako vam ovi naši savjeti imaju smisla, kliknite taj subscribe dolje ispod videa. Vama je to jedan klik, a nama je to ipak najjači alat s kojim možemo ovu priču sa tim YouTube algoritmom progurati do još više roditelja koji upravo danas, možda u ovom trenutku, trebaju čuti nešto ovakvo. Držite se ljudi i vidimo se za 2 tjedna u novoj epizodi PMB podcasta. Ćao, čao.